Ideja kao ideja postoji već skoro 10-15 godina, evo konačno smo ju uspjeli realizirati, uložili smo puno truda, vremena, energije. Varaždinska županija to financira, sve skupa je vrijedno sa opremom i radovima nešto više od 1 000 000 kuna. Jedan dio opreme nam je financiralo i Ministarstvo znanosti i obrazovanja, tako da evo, spoj svih tih stvari je dao rezultat da imamo ovdje prekrasan objekt, uvjete, to je važno, za naše učenike od osnovne škole, srednje škole, a ono što smo i najavili, planiramo ovdje organizirati predavanja za javnost, za građane koji će htjeti doći, nešto čuti o planetama, o astronomiji itd. Dakle, želimo i to popularizirati malo. Primarno će to biti za učenike osnovne škole, srednje škole, polaznike centara izvrsnosti. Znači, mi u našoj školi imamo 3 centra izvrsnosti, jedan od njih je fizika, u sklopu koje je ovaj program za astronomiju. Interes je velik, a ja mislim da će nakon ovoga, kad vide kakve uvjete imamo i kad možemo sad gledati zvijezde ovako na ovaj sofisticiran način, da će biti još veći interes. Ovim uvjetima ili ovo što smo ovdje napravili, mi ih na neki način privlačimo ili motiviramo da uče, da rade, ali na način da ne bubaju stvari na pamet, nego da ovdje u prirodnom okruženju ili na praktičan način dođu do nekakvih znanja. Danas kad kažete astronomija, ne znam, fizika i tako dalje, onda svima to može izgledati onako mistično, teško, nešto i slično, a kad to bude na zabavan način, kad to bude na jedan način koji je primijenjen njima, onda je to jako dobro. Planiramo otvoriti za javnost, za građane, organizirati ovdje zanimljiva predavanja na temu astronomije, planeta i slično, i evo, ja vjerujem da će biti zanimljivo i da ćemo imati interes građana da dođu, da malo čuju, vide, jer mislim da nema baš bilo koja srednja škola ili grad ovakvu zvjezdarnicu kao što imamo ovdje. Dakle, kao prvo nalazimo se u kupoli, promjera 4 metra, koja je kompletno automatizirana i posložena da se s njome može upravljati na daljinu. U kupoli imamo trenutno teleskop Schmidt-Cassegrain konstrukcija, 28 cm promjera zrcala i žarišne duljine od 2,8 metara, koji je podešen fino da ga možemo koristiti zapravo za većinu onih stvari koje su nam zanimljive u školi i koje su zanimljive za ljude koji se recimo bave astronomijom. Osnovna nekakva prednost ove opreme je mogućnost astrofotografije na kvalitetan način i naravno promatranje vizualno je nešto što je najlakše s tim raditi. Od prije smo koristili teleskop i opremu kao pokretni teleskop, znači išli smo s njime na okolna nekakva mjesta gdje je pogodno za promatranje, tako da uglavnom smo pokušavali, dakle, naučiti kako se radi s njim u vizualnoj tehnici, kako se radi astrofotografija, kako se obrađuju fotografije. U ovoj kupoli još ga nismo stigli iskoristiti najbolji mogući način jer je relativno nov. Dakle, on je tu tjedan, dva dana. Tek nam sad slijedi na proljeće fino podešavanje i korištenje.